Već znamo, prvi petak u veljači nosi se crveno. Upravo tako bilo je i sinoć u fojeu HNK Ivana Plemenitog Zajca, gdje je održana edukativna glazbeno-scenska večer s ciljem podizanja svjesnosti o rizicima i specifičnostima moždanog i srčanog udara kod žena. Simbol kampanje je crvena haljina, haljina kao univerzalna slika žene, dok crveno predstavlja boju zdravlja, života, radosti, ali i upozorenja. Danas je dan crvenih haljina, dan kada skrećemo pažnju na rizične faktore i probleme žena sa moždanim udarom i srčanim udarom. To je glavni ubica žena, iako nije dovoljno osvješteno da i mlađa populacija može dobiti moždani srčani udar, na kombinacijom mode, umjetnosti, glazbe, privlači iskustava pacijentica, privlačimo i mlađu populaciju da osvijeste u stvari rizične faktore koje oni možda potencijalno imaju i da poduzmu korak. Da se 80% moždanih i srčanih udara može prevenirati, a u svakom slučaju i da prepoznaju simptome, ali ako se dogode da mogu odmah doći u hitnu službu gdje im se može intervencija pružiti. Već u Americi se pokazuje da ovakve akcije smanjuju smrtnost i onesposobljenost za 30%, a znači moždani udar je glavni uzrok onesposobljenosti gdje jedna od tri žene umire, jedna od tri žene i onesposobljena je, treba pomoć druge. Ako preuzmu u svoje ruke svoje zdravlje i poduzmu korake, čak i u mlađoj dobi, polučit će dobre uspjehe. Imamo i važnu poruku za sve žene. Žene trebaju preuzeti cijelu godinu stvar u svoje ruke i brinuti se o sebi, a ne stavljati se na zadnje mjesto. Mi kao liječnici ne možemo doći uvijek do svih žena, ali na ovaj način sa ovakvom jednom glazbenom, scenskom, modnom pričom dođemo daleko više. Naglasak je i ove večeri bio na osobnim pričama pacijentica koje su ujedno nosile upravo crvene haljine, i to one domaćih dizajnera, a nije nedostajalo niti glazbe. Ovo je akcija koja srećom nailazi na veliku potporu. Svakako bih željela zahvaliti kreatorima Jure Zigman, Solo Arte, Kri Design i Mjau Kuću što su nam se odazvali, i svakako pjevačima Eni Jurišić, Ana Cerovac, Vjekov Ključarić, Danijel Jurišević što su prepoznali našu priču i što su prepoznali da oni u nekim situacijama mogu daleko više postići nego mi sa svojom umjetničkom pričom, da prenesu poruku koja je važna za nečije zdravlje. Isto tako zahvaljujem kao i uvijek, znači, svim sponzorima, udrugama, udruga Srce za nju nam se priključila ove godine, grad Rijeka nam je suorganizator, županija koja uvijek uz nas, i KBC što uvijek prepoznaje da dio zdravstvene struke nije samo liječiti nego i educirati i povećavati svjesnost oko nekih problema. Dan crvenih haljina važna je akcija koja daje rezultate. Ne zaboravimo, upravo edukativnim kampanjama i podizanjem svijesti o rizicima te promjenom životnih navika smanjena je smrtnost žena od moždanog i srčanog udara za 30%.